obilježavamo Svjetski dan hodanja, prva subota u mjesecu listopadu, programom Živjeti zdravo, koji je program Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo sa mrežom županijskih zavoda. Akcija je zamišljena kao hodanjem do zdravlja, znači sve dobne skupine smo pozvali da sudjeluju u jednoj kratkoj šetnji u dužini otprilike 2 km. Osim hodanja, ove godine imamo još jednu dodatnu aktivnost, to su volonteri u parku. To su aktivnosti gdje smo postavili poligon za kretanje i gdje su uz mnoštvo društvenih igara djeca zapravo provela vrijeme na otvoreno, što je bio cilj ove akcije, obzirom da danas mladi su dosta prepušteni sjedilačkom načinu života, kompjuterima, igricama, a ovo je način da ih izvučemo iz kuće i da zapravo kretanje kao jedan univerzalni zaštitni faktor zdravlja promoviramo.